Psihodelik nije droga, on te ne zdrogira. To nije kao alkohol, kao nekakve heroin, kokain. On napravi nešto specifično. On ti, ajmo reći, da pojednostavim, da skratim priču jer nema puno vremena, pogasi neuronske mreže neke, koje u stvari predstavljaju tvoje navike gledanja i razmišljanja. Znači ti jedino imaš visoke kognitivne sposobnosti i sad ovisno na šta se usmjeriš. Možeš se usmjeriti na prijatelja, na svoju posvijest, na neki događaj, znači oni mogu u tom smjeru djelovati ljekovito. Što ti oni pokažu? Ti si jako ljuta, recimo neku ženu ostavi muž. I ona je ljuta na njega, osjeća izdaje, ulagala je puno ovo ono. I odjednom uvijek isto reagira jer je ljuta i osjeća se kao žrtva. I sad će možda na psihodeliku, na nekim gljivama i tako dalje, vidjeti ono što zapravo bi svako vidio sa strane, ali ono nije mogla jer emocionalno upletena. Vidjet će svoj model interpretacije sa strane. Znači vidjet će, a joj vidiš, možda on nije on zapravo nije mogao drugačije. A zapravo kad bolje razmislim, stvarno bio pošten, pa zapravo mi je to i pomoglo na neki način. Pa nije mi htio loše, ali jednostavno zapravo to je njegov problem sve skupa. I tako dalje. I sad šta se zbiva? Nakon toga, psihodelik prestane raditi,